Hvala.
i privi kralja Krista. Thank you.
svijet veli. Žrtva i prinos ne mile ti se, nego si mi tijelo pripravio. Paljenice i okajnice ne sviđaju ti se. Tada rekoh, evo dolazim. U svitku knjige piše za mene, vršiti Bože volju tvoju. Sestre i braćo, čuši Božu riječ, dužni smo postaviti pitanje gdje vidimo sebe kao rodovnike u svjetlu Božje riječi općenito, te u svjetlu Božje riječi koju malo prije čusmo. Krist ulazeći u svijet veli, žrtva i prinos ne mile ti se, nego si mi tijelo pripravio. Naša karizma i naše poslanja su dar Božji crkvi. Onoj crkvi za koju Isus reče da je vrata paklena neće nadvladati. Promatrajući povijest crkve, čini se da svoje korijene možemo tražiti i u tim Isusovim riječima. Daleko bi nas odvelo kad bismo ovo na veliko teološki obrazlagali. No ja kao Franjevac ne mogu se ne osvrnuti u smislu ove tvrdnje na Franjin slučaj. Franjo, podupri moju crkvu koja se ruši. Nećemo govoriti gdje se crkva puca po šavovima i zašto, ali je činjenica da Bog zove jednoga maloga čovjeka Franju da je podupre, popravi, da ne dozvoli da se dalje urušava. Što su vrata paklena na koje Isus mislio kad je govorio o njezinim opasnostima? Nije ni to tema našega kratkoga razmišljanja. Ali sa sigurnošću možemo reći da su ona najopasnija vrata iznutra, iznutra crkve. Manje su opasna ona vanjska vrata. To je pokazao Franjin primjer. Izvana nije tada vođen rat protiv crkve, ali je iznutra rastakana na različite načine. I Duh Sveti kojega je Isus obećao da je vrata paklana neće razoriti, pozva Franju. Poznato je cijeloj crkvi kako je Franja odgovorio na ovaj poziv. U isto vrijeme, Duh Sveti poziva i svetoga Dominika da s druga vida podupre crkvu koja se ruši. I ta karizma nam je poznata. A onda svetoga Ignaciju Lojolskoga, svetu Anđelu Meniči, svetu Tereziju Avilsku, svetoga Vinka Paulskoga i ovi i bi bili skoro sat vremena bi nam trebalo da nabrajamo. Ali svakako moramo spomenuti majku Terezu. Sve su to karizme, darovi Duha Svetoga kojega Isus obećao da će poduprijeti crkvu u svim situacijama kroz koje bude prolazila kroz svjetove i vjekove. Svakako, u Božjoj riječi prepoznajemo svoj život i svoju karizmu u anđelskim savjetima koje Isus hvali, a sveti Pavao na veliko preporuča. Zatim u Isusovim riječima vi ste svjetlo svijeta, vi ste sol zemlje, te u riječima u kraljestva Božjemu ono malo kvasa. Sirovine je bilo uvijek dosta i bit će. Treba moliti da ne nestane kvasa. Ne odnosili se sve ove Isusove riječi na sve sljedbenike Kristove, na sve krštenike, a ne samo na nas redovnike? Da. Redovnici se ne mogu i ne smiju odvojiti od crkve i njezinih struktura, to nam je svima poznato. Temelj naše karizme je sakramenat krštenja. Drugi sakramenti su hrana i pomoć,
krštenje tebi. Dekret o prilagođenoj obnovi redovničkog života govori da redovničko zvanje jest posebno, ali nije samostalno posvećenje Bogu. Doslovno kaže dekret u točki 5. Redovnički zavjeti su krsni zavjeti. Pozvani smo, dakle, sestre i braće, na trajnu žrtvu svoga vlastnoga života prema karizmama naših utemeljitelja, za koje rekao smo da su dar Svetoga Duha na dobro cijeli crkve. Spomenuh riječ žrtva. Današnji kratki tekst naše večernje molitve govori o žrtvi. Kratko je, pa ću još jednako ponoviti. Krist ulazeći u svijet veli, žrtva i prinos ne mileti se, nego si mi tijelo pripravio. Tada rekao, evo dolazi Bože vršiti volju tvoju. Krist, dakle, ulazeći u svijet, zamjenjuje sve starozavjetne i sve druge žrtve. Nudi sebe za žrtvu. Ako to primijenimo na sebe, mogli bismo reći da žrtva ima vrijednost zato što je Krist trpio. Trpio je naime Bog i jednostavno zato treba da u crkvi bude barem jedan njezin dio, dio vjernika koji će na različite načine aktualizirati njegovu agoniju. Međutim, postavlja se pitanje, zašto je Krist trpio? Odgovor znamo još iz djetinjstva, da bi nas otkupio od zla u koje smo upali grijehom naših praroditelja. Nije dakle najvažnije to što je Krist trpio, nego je najvažnije zašto je trpio i za koga je trpio. Ni mi kršćani ne trpimo zato što je Krist trpio, nego trpimo za ono isto, zašto je On trpio, kako to lijepo reče u jednom svom predavanju naš pokojni subrat Vitomir Slugić, kada je držao predavanje o redovnicima i žrtvi. Nijedan uzor kreposti nije daleko od Kristova križa od žrtve. Pred par dana smo slavili spomendan velikoga naučitelja i redovnika Dominikanca svetoga Tomu Akvinskoga, pa smo mogli pročitati u časoslovu toga dana između ostaloga i ovo. Ako tražiš uzor ljubavi, nema niko veće ljubavi od onoga ko svoj život polaže za svoje prijatelje. Ako tražiš strpljenje, nema uzvišenijega od onoga na križu, jer mučen nije prijetio. Vodile su ga kao žrtvu, a on ne otvara svojih usta. Ako tražiš uzor poniznosti, pogledaj raspetoga. Bog je htio biti suđen pod Poncijem Pilatom i umrijeti. Ako tražiš uzor poslušnosti, pođi za njim, koji je bio poslušan ocu do smrti, jer kao što su neposlukom jednoga mnogi postali grešnici, tako će poslukom jednoga mnogi postati pravednici. Ako tražiš uzor preziranja zemaljskih stvari, pođi za njim, koji je kralj kraljeva i gospodar gospodara, a nije imao ni kamena na koji bi glavu naslonio. I možno. Nikada nije dosta naglasiti kako je naše zvanje dar karizma za sve, za opće dobro. Spomenimo svetoga Benedikta i još jedan po svetoga Frka. Tko sumnja da njihov poziv nije bio od Boga? Oni su u to bili uvjereni i nisu se mogli oteti tom unutarnjem zovu. Nisu ni znali na što će to sve ispasti. Sveti Benedikt se htio povući u osam i tražiti kontakt s Bogom da odgovori unutarnjem neodoljivom pozivu. Sveti Franjo isto tako. Ali Bog im dade mnogo braće. Benedikte, Franjo i svi vi ostali njima slični, ne možete tu sreću blizine s Bogom sami uživati. Morate to ponuditi mnogima. Evo mi smo danas jedni od tih. Tako sveti Benedikt postade, da se izrazim riječima starca Šimuna, svjetlo na prosvjetljenje mnogih naroda, pa i našega naroda hrvatskoga.
Što rekao ovoj dvojici utemeljitelja redova, vrijedi na svoj način za sve utemeljitelje, kako muški, tako i ženskih redova i kongregacije. Naš dan posvećenog života slavimo u sjeni posmrtnih ostataka starca Šimuna, ali u čvrstoj vjeri da i on s nama slavi ovu večernju molitvu hvale Gospodinu, koja je prožeta njegovim riječima. Neka nam bude uzor i zagovornik kako služiti Gospodinu, te kako postati svjetlo na prosvjetljenje onih s kojima živimo, za koje radimo, da vide naša dobra djela i proslave Oca Nebeskoga. Amen. Predraga braćo i sestre, mi smo već po krštenju i savjetovanju evanđeoskih savjeta umrli grijehu i posvećeni Gospodinu. Obnovimo mu sada svoje predanje. Gospodine moj i Bože moj, ti si mi nadahnuo odluku da izbližega slijedim stope Isusa Tvoga Sina. Okrijepi moje srce i pročisti moju nutrinu, da po savršenom predanju tebi, u poslušnosti, siromaštvu i čistoći, pripadam posve i zauvijek samo tebi. Čuvaj me da ustajem na uskom putu evanđelja, te tako budem znak tvoje nazočnosti u crkvi i svijetu. Ispunjuje me darovima svoga duha, da ti sam moj život prinesem kao ugodnu žrtvu, sjedinjenu sa žrtvom Tvoga Sina. Tvoja milost, Oče, zagovor presvete i bezbrižne Bogorodice Marije i svih svetih, neka budu svaki dan sa mnom i neka mi pomogne da ti ostane vjera do smrti. Amen. Starac je uzeo na ruke dječaka, a dječak je podržavao starca. Njega je djevica rodila i poslije poroda djevicom je ostala. Njega je rodila i njemu se poklonila. Veliča duša moja Gospodina i klikće duhu moju Thank you.
Poklonimo se im i spasitelju svome, koji je u hramu prikazan, i zamolimo ga. Naše gospodine, vide tvoje spasenje. Kriste spasitelju, ti si svjetlo na prosvjetljenje naroda. Prosvjetlj one koji te nisu upoznali, da vjeruju u tebe pravoga Boga. Ne hoći naše gospodine, vide tvoje spasenje. Otkupitelju naš, slava puka svoga izraelskoga. Uzvisi svoju crkvu među narodima. Ne hoći naše gospodine, vide tvoje spasenje. Isuse, željo svih naroda, tvoje spasenje vidješe oči pravednoga Šimuna. Privedi sve narode svome spasenju. Ne hoći naše gospodine, vide tvoje spasenje. Gospodine, pozvao si nas na potpunije predanje i posvećenje. U svim osobama posvećenoga života, redovnicima, redovnicama i osobama koje ti se posvetiše živeći u svijetu, obnovi zanos duha i predanost da svojim životom doprinesu posvećenju svijeta. Ne hoći naše gospodine, vide tvoje spasenje. Kriste, blaženstvo svetih, tebe je prije smrti Šimun vidio kao što je žar počeznuo. Zauvijek se pokaži onima koji nakon smrti žeđaju da tvoje lice ugledaju. Ne hoći naše gospodine, vide tvoje spasenje. Oče naš, koji je sila, sve nas od srca pozdravlja i čestita naš dan, dan posvećenog života. A sada primimo i Božji blagoslov. Gospodin s vama i duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
Dobro se propovijedi. Dobro, dobro. Ajde.